Dobro večer. Gledate N1 Dnevnik. Ja sam Aja Žeželj. Ovo je tema dana. Nepunih 6 milijardi i 300 miliona evra. To je ukupna količina novca koju su budžetski korisnici u Srbiji potrošili, a kod čijeg je trošenja Državna revizorska institucija u 2017. utvrdila nepravilnosti. U Dnevniku saznajte koje su sve nepravilnosti utvrdili revizori, a koje govore o nefunkcionisanju sistema finansijskog upravljanja i kontrole. I ostale priče koje su obeležile dan. Evropska unija pozdravila odluku Prištine da aktivira radnu grupu koja će raditi na predlogu statuta zajednice srpskih opština. Nacrt u roku od 4 meseca saopšteno iz Brisela. O Kosovu u Beogradu predsjednik Aleksandar Vučić razgovarao je sa naslednikom Brajana Hojta Jija, zvaničnikom State Departmenta Metijom Palmerom. U Dnevniku i o političkoj krizi na Kosovu. Da li će posle izručenja 6 turskih državljana Ramuš Haradinaj zaista raspustiti vladu? Sve duži spisak organizacije koje zahtevaju ostavku gradske sekretarke za kulturu Beograda Ivone Jevtić zbog rezultata gradskog konkursa. Saznajte ko je sve dobio novac, ko je ostao ispod crte i šta na sve to kažu u Sekretarijatu za kulturu. Ne smiruju se tenzije između Zapada i Rusije posle trovanja bivšeg špijuna Sergeja Skripalja. Pljušte međusobne optužbe. To što radi Zapad je ismevanje međunarodnog prava, diplomatske etike i osnovne pristojnosti. Ilegalna aneksija Krima, podrška Asadovom režimu, sajber napadi, ugrožavanje demokratskog procesa u Rusiji. Napad u Solzberiju, dakle, nije izolovan slučaj. Sutra oblačno povremeno sa kišom i nižom temperaturom, maksimalna do 15 stepeni. A vestima dana dodajemo da je mladić od oko 20 godina povređen mačetom u ulici Gospodara Vučića u Beogradu. Portparol hitne pomoći Nada Macura izjavila je da je mladić povređen oko 16 časova, da je zadobio povrede glave i ruke i da je prevezen na reanimaciju u urgentni centar. Agencija Beta nezvanično saznaje da je mladića tukla grupa od 50 navijača. Mediji su preneli da je kod stadiona fudbalskog kluba Obilić izbio sukob navijača Partizana i Crvene zvezde, ali da napadnuti mladić nije navijač i da nije išao na utakmicu. Danas su i Crvena zvezda i Partizan bili domaćini u utakmicama 30. kola nacionalnog prvenstva. Kako funkcioniše poslovanje budžetskih korisnika u Srbiji? Državna revizorska institucija je utvrdila nepravilnosti u trošenju 743 milijarde dinara, odnosno nešto manje od 6 milijardi i 300 miliona evra. Nepravilnosti su utvrđene između ostalog u izvršenju budžeta, ali i u javnim nabavkama, a odlazeći predsjednik Državne revizorske institucije smatra da je u pitanju posledica neuspostavljanja sistema finansijske kontrole i upravljanja interne revizije. Tokom kontrole poslovanja budžetskih korisnika u prošloj godini Državna revizorska institucija otkrila je brojne nepravilnosti. U pripremnim radnjama za sastavljanje finansijskih izveštaja koji se odnose na oko 515 milijardi dinara utrošenog novca, pa nepravilnosti u pogrešno iskazanim podacima u finansijskim izveštajima koji obuhvataju sumu od 123,3 milijarde dinara, dok se nepravilnosti u poslovanju u vezi sa iskazanim podacima odnosi na potrošenih 105 milijardi dinara. Osnovna poruka jeste da u Srbiji nije uspostavljen sistem finansijske kontrole i upravljanja interne revizije, kao što ste to mogli da vidite iz naših podataka. Za ovo neuspostavljanje sistema finansijske kontrole nije za sada propisana nijedna kazna. Zbog sumnje da je počinjen prestup, Državna revizorska institucija je do sada podnela 512 prijava, od čega su 52 krivične prijave protiv odgovornih lica. Također je navedeno da su zbog nepravilnosti pojedini funkcioneri bili kažnjeni. Imam primjer da je jedna kazna za gradonačelnika Kikinde, praktično izrečena prvostepena presuda preko 400.000 dinara, pravosnažna presuda protiv predsjednika opštine u Sopotu preko 600.000. Podaci također pokazuju da su nepravilnosti zabeležene u skoro svim jedinicama lokalne samouprave. Najvidljivije su u izvršenju budžeta i javnim nabavkama. Ono što je upečatljivo jeste da smo u vremenskom periodu od 2011. zaključno sa 2017. utvrdili da su nepravilnosti opadaju, da su manje vezano za primjenu zakona. A i dalje su visoke i kod skoro svih jedinica lokalne vlasti prisutne nepravilnosti da se nabavlja, a da se to ne planira. I da se uopšte ne sprovodi postupak vezan za zakon o javnim nabavkama, a plaća se. To nisu jedini problemi kada je u pitanju javna nabavka. Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbija kaže da se problemi javljaju i kada se ugovori realizuju. I kada se veoma često dogodi da se kasni sa realizacijom, da ona ne bude u potpunosti kako treba, i to je ono što građani na kraju krajeva i vide, da neki radovi nisu izvedeni kako treba, nisu izvedeni na vreme i tome slično. Dakle, mislim da sa javnim nabavkama priča je daleko od završene. U čak 324 slučaja državni revizori utvrdili su da su ugovori zaključeni bez sprovedenih postupaka javne nabavke. Jelena Mirković, N1, Beograd. Evropska unija pozdravila je odluku vlasti u Prištini da ponovo aktivira rukovodeću grupu koja će raditi na predlogu statuta zajednice srpskih opština. Izrada nacrta statuta počela je i završit će se u vremenskog okviru od 4 meseca, stoji u saopštenju Evropske službe za spoljne poslove. Navodi se da taj dugo očekivani korak omogućava početak primjene dogovora o zajednici srpskih opština, što je obaveza koju je Kosovo preuzelo u okviru dijaloga. Evropska unija će pozvati glavne pregovarače Beograda i Prištine, njihove timove, upravljački tim i tehničke eksperte na razgovore u Brisel, kako bi se konstruktivno i u dobroj volji angažovali u procesu izrade nacrta, zaključuje se u saopštenju. Vršilac dužnosti i zamenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za evropska i evroazijska pitanja Metijo Palmer posetio je Beograd, gde se sastao sa najvišim srpskim zvaničnicima. Glavna tema razgovora bila je Kosovo, a analitičari ocenjuju da se intenziviraju razgovori kako bi se postigao dogovor o pravno obavezujućem sporazumu Beograda i Prištine. Metijo Palmer, koji je na funkciji zamenio Hojta Brajana Jija, u razgovoru sa Aleksandrom Vučićem, kako se navodi u saopštenju nakon sastanka, istakao je da će Sjedinjene države nastaviti da pružaju podršku naporima Srbije za pridruženje Evropskoj uniji. Kako je saopšteno iz predsjedništva, i pored različitih stavova o Kosovu, razgovor je bio otvoren. Saglasili su se da je normalizacija odnosa Beograda i Prištine od ključne važnosti ne samo za proces pridruživanja Evropskoj uniji, već i za regionalnu stabilnost. Dvojica sagovornika su se saglasili da je sada ključni period za budući razvoj Srbije, posebno kada je reč o nastojanjima da postane punopravna članica Evropske unije. Palmer se sastao i sa predsjednicom vlade Srbije, koja je, kako se navodi, izrazila snažan protest povodom hapšenja Marka Đurića i napada prištinske policije na srpske zvaničnike, civile i novinare. U saopštenju nakon sastanka kaže se da je Palmer rekao da je važno nastaviti dijalog Beograda i Prištine i da su sprovođenje sporazuma i dijalog jedini način da se pronađe konstruktivno rešenje. Predsjednica vlade podsjetila je da je Srbija ispunila sve preuzete obaveze iz Briselskog sporazuma i da isto očekuje i od Prištine. Još jednom je istakla važnost formiranja zajednice srpskih opština i naglasila da je Beograd spreman da nastavi dijalog sa Prištinom. Urednik spoljnopolitičke rubrike u nedeljniku NIN Zoran Preradović smatra da dolazak Palmera u Beograd pokazuje da se ubrzava dinamika oko rešavanja pitanja Kosova, odnosno potpisivanja pravno obavezujućeg sporazuma između Beograda i Prištine. Mislim da se stvar intenzivira, a to možemo vidjeti iz jedne rečenice ovog šturog saopštenja u kojoj se kaže da je ovo ključni trenutak za približavanje Srbije Evropskoj uniji. Da li je Palmer doneo neki predlog, zaista ne znam, ali ne bi me iznenadilo da jeste, ali to svakako nećemo saznati. Gostujući u Novom danu, glavna i odgovorna urednica Novog magazina Nadežda Gače izjavila je da smatra da će doći do potpisivanja sporazuma između Beograda i Prištine i da bi to iz perspektive Srbije i bilo najbolje. U zamrznutom konfliktu svi gube. Šta sad, evo, pomislite da mene neko tu frizing zamrzne, pa neću se ja kroz 10 godina probuditi ni lepša, ni mlađa, ni bilo šta, nego ću samo derutna biti. Ja mislim da je rešenje za Srbiju zaista da se ne samo potpiše obavezujući sporazum, nego da se stvarno razmišlja o svim modalitetima koji su neophodni. Ja mislim da će to doneti sreću i građanima Srbije, a svakako i sreću građanima Kosova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić u utorak je najavio da će od 10. do 20. aprila u Evropi i svetu voditi, kako je rekao, neke od najvažnijih razgovora o pitanju Kosova. On nije želeo da iznosi više detalje o tome, ali je naveo da ne očekuje preterano dobre vesti za Srbiju iz tih razgovora. Đorđe Nasković, N1 Beograd. A da li je pod znakom pitanja opstanak vlade koju vodi Ramuš Haradinaj? To pitanje otvoreno je posle deportacije 6 osoba sa Kosova koje su osumnjičene za učestvovanje u pokušaju svrgavanja sa vlasti Redžepa Tajipa Erdogana u Turskoj. Kosovsku vladu uzdrmala je afera oko, kako je mediji nazivaju, misteriozne deportacije 6 muškaraca u Tursku pod optužbom da pripadaju pokretu FETÖ verskog vođe Fetulaha Gulena i učešće u puču u Turskoj 2016. Zbog takvog poteza Ramuš Haradinaj smenio je ministra unutrašnjih poslova i šefa službe bezbednosti Kosova. Ali kritike ne prestaju da se nižu. Pitanje je može li vlada Ramuša Haradinaja da ostane na nogama. Ja mislim da je ovo preko potrebno bilo predsjedniku gospodinu Tačiju, upravo zato što je potpuni institucionalni rascep između vlade i predsjednika, što je rezultiralo strahovitim sukobom između premijera i vlade i sukobom unutar samoga parlamenta, jer gotovo sve parlamentarne stranke su se izjasnile žestoko protiv tog čina i podržavajući normalno premijera, a suprotstavljajući. Stranke opozicije na Kosovu pozvale su Haradinaja da raspiše prevremene izbore. Njegov odgovor je glasio: ako želite izbore, za to imate glas Alijanse za budućnost Kosova. Za političke analitičare Haradinajev poziv političkim strankama da se saglase oko datuma raspisivanja izbora uvelo je Kosovo u novu političku krizu. Vlada gospodina Ramuša Haradinaja je manijska vlada i ona u svakom trenutku može biti vlada koja će se razrešiti od strane onih subjekata koji su zainteresirani za tako nešto. Međutim, procenjujem da se to neće dogoditi. Ipak šefica odseka Evropske unije za Zapadni Balkan i Tursku kritikovala je tajnu deportaciju 6 Turaka koji su legalno boravili na Kosovu, rekavši da je to u Briselu izazvalo dosta pitanja o pravnoj proceduri, transparentnosti i pravdi. A pre tačno 9 dana ili 27. marta Srpska lista saopštila je da zbog hapšenja i proterivanja Marka Đurića sa severa Kosova ta politička organizacija izlazi iz kosovske vlade. Sada iz opozicionih klupa poručuju da je vlada nestabilna i da su potrebni novi izbori. Srpska lista, naravno, sada kao u opoziciji, će tako i delovati dokle god se ti izbori ne raspišu, dokle god se situacija drugačije ne promeni. Još jednom ponavljam, itekako smo spremni za izbore. Pitanje je kakve bi posledice novi izbori mogli da imaju na aktuelnu situaciju, koja prema ocenama naših sagovornika vodi samo ka većem nepoverenju između Beograda i Prištine. Maja Đurić, N1 Beograd. Beograd bi uskoro trebalo da poseti francuski šef diplomatije, zatim i predsjednik Emmanuel Macron. To je, kako je saopšteno iz predsjedništva, pokazatelj napretka u odnosima dve zemlje, što je predsjednik Srbije Vučić i konstatovao u razgovoru sa francuskim ambasadorom Ondolonijem. Macronova poseta biće prva poseta francuskog predsjednika Srbiji posle skoro 2 decenije i očekuje se u narednim mesecima. Ambasador Mondoloni je za sljedeću nedelju najavio dolazak šefa francuske diplomatije Jean-Yvesa Le Driannea. Ostanite sa nama i u nastavku pogledajte. Samo nije hladna, ispričam se. Nije bilo brže. Pa nešto me grlo boli. Dok više od 100.000 stanovnika Slavonskog Broda i dalje nema vodu za piće posle ekološkog incidenta, novinari na Markovom trgu ministrima Plenkovićeve vlade ponudili da popiju brodsku vodu. Pre toga o radu Skupštine Srbije. Poslanici su usvojili 5 zakona o udžbenicima, prosvetnoj inspekciji, e-upravi, kao i zakon o nacionalnom okviru kvalifikacija i o nacionalnoj infrastrukturi geoprostornih podataka. Detalje ima Adam Santovac. Glasanje za ili protiv 5 zakona trajalo je 5 sati jer su se poslanici prvo izjašnjavali o svojih čak 1015 amandmana. Iako je bilo toliko zamerki, na kraju su usvojili svega 71 amandman. A najviše ih je bilo na zakon o nacionalnom okviru kvalifikacija, čak 660. Međutim, niti su poslanici opozicije glasali za amandmane koje su predložili, oni mahom nisu ni bili u sali, niti su poslanici vladajuće većine glasali za svoje amandmane. U tom konkretnom slučaju predložili su ih čak 400, imali mogućnost da usvoje sve, a usvojili su svega 17. Pre nego što su poslanici glasali o ovim zakonima, postavili su i nekoliko poslaničkih pitanja. U fokusu tih pitanja bile su mere populacione politike vlade Republike Srbije, zatim obavezno vakcinisanje dece, subvencije u poljoprivredi kao i mediji. Adam Santovac, N1, Beograd. Predstavnici radnika propalih niških društvenih firmi koji već 10 godina protestuju i traže zaostale zarade, danas u Beogradu nisu uspeli da se dogovore o isplati, već samo o novom sastanku. Sa državnim sekretarima Ministarstva privrede Draganom Stevanovićem i Milanom Trivuncem dogovoreno je da njih dvojica sljedeće srede razgovaraju sa premijerkom Anom Brnabić o problemu isplate zaostalih zarada. Član delegacije radnika, Žarko Đorđević, rekao je da su Stevanović i Trivunac obećali da će radnike najkasnije do narednog petka obavestiti o ishodu sastanka sa premijerkom Anom Brnabić. Večeras u 8 posle Dnevnika gledajte emisiju 360 stepeni sa Branislavom Šovljanskim. Tema je aerodrom u Nišu. 360 stepeni, nova emisija na N1. Teme koje su važne, odgovori na pitanja koje nas se tiču, kroz analizu sa sagovornicima koji imaju šta da kažu, zato što je svaki ugao priče važan. Zašto Nišlije na ulicama brane svoj aerodrom od svoje države? Zbog čega država uzima niški aerodrom pod svoju kontrolu u trenutku kada je počeo da se razvija? Za 360 stepeni govore urednik portala Tango Six Petar Vojnović i savjetnik za ulaganja Mahmud Bušatlija. 360 stepeni sa Branislavom Šovljanskim večeras u 20 sati samo na N1. Sve je duži spisak organizacije koje zahtevaju ostavku gradske sekretarke za kulturu Beograda Ivone Jevtić, a zbog rezultata konkursa za podršku projektima u 2018. godini. Naime, među organizacijama koje su dobile novac nalaze se i one koje su osnovane uoči raspisivanja konkursa. Ima i onih koje uopšte nisu registrovane u oblasti kulture. S druge strane, projekti pojedinih organizacija koje se smatraju reprezentativnim odbijeni su. Kojim se kriterijumima vodio žiri? 976.500 evra. To je novac koji je ove godine dodeljen na gradskom konkursu za kulturu. Od toga su čak 30% prema podacima Asocijacije nezavisne kulturne scene Srbije dobile organizacije koje su se registrovale ili neposredno pred konkurs ili uopšte nisu registrovane u oblasti kulture. Imamo udruženje Skate Helena koje je dobilo 800.000 dinara sa projektom Umetnost u pokretu koje je registrovano 24. januara 2018. a napominjamo da je konkurs završen 19. februara 2018. A to nije jedino udruženje čija je delatnost sporna. Tu su još i udruženje građana CED Grupa, koja je za radionicu farbanja jaja dobilo 550.000 dinara, a za delatnost kulture se preregistrovalo 23. januara ove godine, kao i udruženje Lira Medija, koje je za projekat Sveti Sava u aprilu dobilo 750.000 dinara. A na konkursu nisu prošli projekti koje su predložila reprezentativna udruženja poput Srpskog književnog društva ili PEN centra. Bila bi tužna slika beogradske kulturne scene kada bi rezultati gradskog konkursa zapravo bili istinski izraz onoga što danas jeste beogradska kultura. To apsolutno nije tačno i vrlo je jednostavno pokazati koliko tu ima prekršaja koji suštinski derogiraju instituciju konkursa kao instrumenta kulturne politike. Veliki broj organizacija sada traži smenu gradske sekretarke za kulturu Ivone Jevtić. Na spisku su između ostalih Srpski PEN centar, Ulupudz, Asocijacija nezavisna kulturna scena Srbije, Srpsko književno društvo i Forum za kulturu evropskog pokreta u Srbiji. Gradska sekretarka Ivona Jevtić nije imala vremena da odgovori na pitanja televizije N1, bar dok ne prođu uskršnji praznici. Ipak, sekretarijat koji vodi je na pitanje o kriterijumima za dodelu novca na ovogodišnjem konkursu odgovorio pisanim putem. Projekti koji su izabrani da se finansiraju ili sufinansiraju iz budžeta grada Beograda za 2018. ispunili su prema oceni komisije sve kriterijume iz člana 6 poslovnika o radu komisije. Sredstva nisu dodeljivana udruženjima na osnovu reprezentativnosti, nego na osnovu ocene podnetih projekata. A kriterijume su između ostalih ispunili i kreatorka Suzana Perić, koja je za proslavu 20 godina svog rada dobila 400.000 dinara, udruženje Isidore Bjelice i Nebojše Pajkića, čiji je domen zaštita ljudskih prava u domenu ishrane, za svoj projekat je dobilo 350.000 dinara. Jelena Stiljković, N1, Beograd. U Hrvatskoj i dalje kriza sa više od 100.000 ljudi koji nemaju vodu za piće u Slavonskom Brodu. Na strpljenje građana Slavonskog Broda apelovao je danas i hrvatski premijer Andrej Plenković. On je sa sednice hrvatske vlade poručio da je država po tom pitanju brzo reagovala. Građani Slavonskog Broda ispravnu vodu dobiće tek za 2 nedelje, a novinari su u međuvremenu brodsku vodu na probu danas ponudili i hrvatskim ministrima. Tamo se dogodio ekološki incident, a iako su analize pokazale kako je voda sada navodno zdrava za piće, još nema preporuke da se može koristiti. Ako je nalaz dobar, zbog čega voda onda nije za piće? Samo nije hladna, ispričam se. Nije bilo priželje. Pa nešto me grlo boli. Ajde, uzdrav. Bravo, svaka čast. Evo, hoću sve, a? Ne znam. Voda prema kemijskoj analizi u Brodu je sa zdravstvenog aspekta ispravna voda. Napustimo te priredbe, ajmo dalje ljudi, ajmo dalje. Da li su se pomirili Katolička crkva i vlada u Zagrebu posle ratifikacije Istanbulske konvencije? Posle glasnih protesta i demonstracija desnice zbog usvajanja tog dokumenta, iz tamošnjih crkvenih krugova stižu blaži stavovi, pre svega zbog izjave koja je u Sabor upućena uz konvenciju, a u kojoj se dodatno tumače neki njeni delovi. Inače, Istanbulskom konvencijom naziva se Konvencija Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Je li Katolička crkva u Hrvatskoj smekšala svoj stav spram ratifikacije Istanbulske konvencije? Nakon što je na Veliki četvrtak primio u posjet premijera Plenkovića, predsjednik Hrvatske biskupske konferencije i zadarski nadbiskup Želimir Puljić u intervju u Hrvatskom katoličkom radiju pozdravio je interpretativnu izjavu. Čini se da interpretativna izjava govori da zemlje nisu obvezne provoditi tu ideologiju niti uvoditi u svoj sustav. Istanbulska konvencija ne podrazumijeva obvezu pravnog prepoznavanja trećeg spola ili osiguravanja pravnog prepoznavanja istospolnih brakova. Ili treća stvar, nema obveze u formalno-obrazovno-kurikularno-edukativne materijale uključiti ono što se specifično odnosi na homoseksualnost ili transrodnost. Zbog oporbe je Istanbulska konvencija i ovaj tjedan bila na vladi. Njihov zahtjev za interpelacijom glatko je odbijen jer je ratifikacija već u saborskoj proceduri. Osim što je oporbu opet upitao zašto sami nisu ratificirali konvenciju, Plenković je podsjetio na važnost interpretativne izjave i to baš u svjetlu signala koji su u tom trenu stizali iz crkve. I sa tom interpretativnom izjavom otklonili smo u cijelosti sve zabrinutosti i strahove koje postoje kod dijela hrvatskih birača. Mislim da ste to mogli čuti i u jučerašnjoj izjavi nadbiskupa Zadarskog i predsjednika Hrvatske biskupske konferencije monsinjora Puljića. Puljićev intervju očito je snažno odjeknuo u HDZ-u. Evo, jučer je monsinjor Puljić dao izjavu. Pa je na trenutak postalo lakše govoriti što se očekuje u daljnjem postupku. Predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice je donijelo odluku većinom glasova. Kad smo o tom raspravljali, puno smo raspravljali o Istanbulskoj konvenciji. Ja vjerujem da će svi saborski zastupnici HDZ-a poštivati odluku predsjedništva stranke. No, otrežnjenje je brzo stiglo, nakon što su i premijer i članovi predsjedništva HDZ-a s veseljem dočekali poruke iz intervjua šefa biskupske konferencije. Želimir Puljić ponovno se oglasio, ovaj put priopćenjem, te jasno poručio, nema govora o bilo kakvom zaokretu crkve. Nadbiskup smatra kako bi ratifikacija konvencije u sadašnjem trenutku mogla izazvati veliku štetu narodu i državi. Stoga bilo bi pametno i razborito odgoditi ratifikaciju konvencije i otvoriti prostor za istinski dijalog u hrvatskom društvu, bez političkih ili medijskih pritisaka. Zašto će biti i prilike, barem tijekom rasprave u Saboru, koji s novom sjednicom počinje aktualnim satom u srijedu. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. Gledajte Dnevnik do kraja i ova tema. Gužva sa perona francuskih gradova preselila se na ulice. Radnici, studenti i penzioneri u protestu protiv socijalne i ekonomske reforme predsjednika Emmanuela Macrona. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić uručila je rješenje o prijemu u državljanstvo Srbije afganistanskom dečaku Farhadu Nuriju i njegovoj porodici. Istakla je da se ponosi time što je Srbija kroz celu migrantsku krizu pokazala ljudsko lice u odnosu prema izbjeglicama. Farhad Nuri privukao je pažnju javnosti prošle godine svojim slikarskim talentom. U humanitarnoj akciji za lečenje dečaka iz Srbije prodavao je svoje crteže koje je stvarao u kolektivnom centru u Krnjači. Emotivan dan za nas, drago mi je što im se sviđa u Srbiji i za nas kao društvo je da otvorimo nekako i vrata i ruke i srca ka ljudima koji su pogođeni nesrećom i da im omogućimo da ovdje imaju jedan dom za sebe i jednu drugačiju budućnost. U protestima na granici Izraela sa pojasom Gaze, koje su Palestinci započeli prošle nedelje, broj žrtava porastao je na 21, saopštili su palestinski zvaničnici. Prošlog petka u protestima je poginulo ukupno 18 Palestinaca, više od 1400 je ranjeno. Inače, od prošlog petka više desetina hiljada Palestinaca svakodnevno protestuje protiv izraelske blokade pojasa Gaze, kao i za pravo povratka palestinskih izbjeglica na teritoriju današnjeg Izraela, odakle su izbjegli u ratu 1948. godine, a posle stvaranja jevrejske države. Uzajamno političko inaćenje Rusije i Zapada se nastavlja. Dok Moskva sve agresivnije optužuje London za klevetu, većina zapadnih zemalja insistira na optužbama da je Kremlj naručio trovanje bivšeg dvostrukog špijuna Skripalja i njegove ćerke. Spirala međusobnog proterivanja diplomatskog kadra je završena, a suprotstavljene sile prešle su na manje diplomatske, više hladnoratovske metode. Na pučini Baltičkog mora, u kom se Ruska federacija graniči sa nekoliko članica NATO alijanse, Rusija izvodi vojne vežbe. Istovremeno traži od SAD-a da momentalno obustavi ratne igre na Korejskom poluostrvu. Još jedna poruka Amerikancima stiže sa Moskovske konferencije o međunarodnoj bezbednosti. Ne potcenjujte moć ruske vojne sile. Ne nameravamo da učestvujemo u trci na oružanja, ali Rusija će braniti svoje interese i svoj suverenitet čitavim arsenalom koji nam je na raspolaganju. To što radi Zapad je ismevanje međunarodnog prava, diplomatske etike i osnovne pristojnosti. Organizacija za zabranu hemijskog oružja u sredu je odbacila poziv Rusije na zajedničku istragu slučaja trovanja sa Velikom Britanijom. Moskva je zatražila hitnu sednicu Saveta bezbednosti UN-a, a šef ruske diplomatije obratio se i šefu OEPS-a. Svi smo se složili da je trenutna situacija veoma opasna i teško da ćemo pronaći lak način da se izvučemo iz nje. Odnosi istoka i zapada pogoršavaju se na dnevnoj bazi. Složili smo se da je vreme da se smire tenzije. Deeskalacija se međutim ne nazire. Rusija je najavila da neće imenovati stalnog predstavnika pri NATO-u sve dok ne vidi, kako je rečeno, da je ta alijansa spremna za ozbiljan rad. NATO je počeo prvi, kada je prošle nedelje je proterao 7 diplomata ruske misije. Zabrinuti smo zbog onoga što vidimo. Ilegalna aneksija Krima, podrška Asadovom režimu, sajber napadi, ugrožavanje demokratskog procesa u Rusiji. Napad u Solzberiju, dakle, nije izolovan slučaj. Na crnoj listi je i navodno rusko mešanje u američke izbore. Zbog toga Vašington najavljuje uvođenje sankcija ruskim oligarsima. Predsjednik SAD-a se međutim ne oglašava. Od početka mandata on se kolebao oko smera nastavka antiruske politike. Greške u diplomatskim koracima pravi Velika Britanija. Ministarstvo spoljnih poslova priznalo je da nema dokaze da je otrov novičok zaista proizveden u Rusiji. Sa svog Twitter naloga obrisali su tweet od 22. marta u kom tvrde upravo to. U senci diplomatske drame ostaje slučaj zbog kog je cela kriza i počela. Bivši dvostruki agent Skripalj i njegova ćerka su u stabilnom stanju i oporavljaju se. Sve zatrovaniji su, međutim, geopolitički odnosi. Ksenija Pavkov, N1. Posle dva dana haosa nastalog zbog štrajka železnica Francuske, vozovi danas saobraćaju normalno. To ipak ne znači kraj nevolja za francuske vlasti, pošto sindikati železničara, ali i drugih javnih preduzeća najavljuju da će tokom naredna 3 meseca štrajkovati na svaka 3 dana. Širom Francuske organizovani su i protesti. Talas nezadovoljstva izazvala je namera predsjednika Emmanuela Macrona da promeni radno pravo i da zaposlenima u javnom sektoru ukine neke privilegije. Sa železničkih perona gužva se preselila na ulice. Radnici, studenti i penzioneri ujedinjeni protiv reforme predsjednika Macrona. Macron će pasti. Ovom reformom on stavlja mandat na kocku i on to zna. On zna da je napao basilju proletarijata, radničku klasu, i time pokazao da je ništa drugo do francuska verzija Margaret Thatcher. Za francuske radnike štrajk je više od borbe za bolje uslove rada, koji sada podrazumevaju zagarantovanu godišnju povišicu i zaštitu od otkaza. Kažu da je borba ujedno i test snage sindikata. Mi učestvujemo u pregovorima, sastancima i želimo da se naši predlozi prihvate. Parlamentarcima smo poslali čitav set predloga i mogućih amandmana. Iako suočen sa najvećim nezadovoljstvom od stupanja na funkciju, Emmanuel Macron za sada ne povlači drastične poteze. Čvrsto stoji iza predloženih reformi, a od ranije najavljuje obračun sa francuskom štrajkačkom kulturom. Analitičari kažu da predsjednik ima razloga za optimizam. Reforma je bila važan deo programa koji mu je i doneo mandat, a osim toga podrška sindikatima je niža nego ranije. Iako je železnica omiljeno prevozno sredstvo Francuza, situaciju olakšavaju nove mogućnosti kada je prevoz u pitanju. Pa su tako zbog talasa štrajka profitirale francuske car sharing aplikacije. Ipak i pored toga upućeni predviđaju da će francuska svakodnevnica narednih sedmica biti napeta, pa će i izazovi pred Macronovom vladom biti sve veći. Marija Komazec, N1. Novo iznenađenje u aferi Facebook i Cambridge Analytica. Naime, društvena mreža povećala je broj korisnika čije je podatke bez njihovog znanja koristila Cambridge Analytica na 87 miliona. Poslednje 2 nedelje mreža sa više od 2 milijarde korisnika u središtu je skandala. Britanska kompanija Cambridge Analytica je 2014. godine putem psihološkog upitnika na koji je odgovorilo 270.000 osoba pribavila podatke o 87 miliona njihovih prijatelja. To je omogućilo da stvori dragocenu bazu podataka pre nego što ju je angažovala ekipa kampanje Donalda Trumpa. Osnivač Facebooka o tome će svedočiti 11. aprila pred Američkim kongresom. Da li svet čeka scenario iz serijala Terminator? Veliki broj naučnika i istraživača u svetu boji se upravo toga. Zato je u toku potpisivanje peticije protiv upotrebe veštačke inteligencije u vojne svrhe. 1000 zaposlenih u Google-u potpisali su interno pismo protesta zbog umešanosti kompanije u program Pentagona, koji koristi veštačku inteligenciju za analizu videosnimaka i koji bi se mogao koristiti za preciznije napade dronovima. Istovremeno, istraživači iz skoro 30 zemalja pozvali su na bojkot Južnokorejskog instituta KAIST zbog zabrinutosti da saradnja njegove nove laboratorije sa vodećom kompanijom za vojnu opremu može dovesti do stvaranja robota ubica. Stigli smo i do prognoze vremena. Kako će biti narednih dana zna Tijana Romić. Budite i u novoj kolekciji Claudio Donatelli. Specijalno dizajnirani modeli čekaju vas u svim radnjama u Metro. Vreme je za lepe cipele. U sklopu frontalnog poremećaja preko naših krajeva premešta se oblačnost, pa će narednih sati kiša zahvatiti veći deo zemlje, a tmurno i kišovito zadržeće se i tokom noći kada je mestimično mogući po neki jači pljusak. Prema jutru u Vojvodini u smanjivanje oblačnosti slabljenje, a tokom prepodneva i prestanak padavina. U ostatku zemlje, međutim, promenljivo, oblačno, pa i dalje nestabilno, povremeno uz vrlo slabu kišu, ali ne baš slab vetar. Sutra uglavnom umereno udare i jak severozapadni, na jugu i severni, krajem dana u slabljenju. Vetar neće mnogo uticati na minimalnu temperaturu, pa ona slična kao i prethodne noći između 7 i 11. Ipak značajno će spustiti dnevnu temperaturu, pa tako sutra i za 10 stepeni niže nego danas, širom zemlje uglavnom od 12 do 16 stepeni. U Beogradu sutra oblačno povremeno sa kišom, temperatura do 13. I početak vikenda donosi promenljivo vreme, prepodne kiša, uglavnom u južnim predelima, posle podne svuda dosta sunčanih perioda, dnevna temperatura par stepeni viša. Uskršnje jutro ponegde maglovito, ipak dan pretežno sunčan, uz ponegde slabu oblačnost koja neće doneti padavine, a uz jačanje južnog vetra temperatura u porastu. Početkom naredne nedelje malo do umereno oblačno, pa će na jugozapadu postojati uslovi za kišu, ipak u većem delu zemlje uz dosta sunca, pa temperatura u granicama proseka za polovinu aprila oko 20 stepeni. Gledali ste vremensku prognozu. Budite i vi u novoj kolekciji Claudia Donatelli. Specijalno dizajnirani modeli čekaju vas u svim radnjama Opće Metro. Vreme je za lepe cipele. Toliko u večerašnjem Dnevniku. Vesti pratite i na našem sajtu, na aplikaciji i na društvenim mrežama. Prijetno veče i ostanite uz N1.